Svi smo u iščekivanju službene objave Hajduka u vezi novog trenera. Dinamo je predstavio Mario Kovačevića. Hajduk još čeka službenu objavu i potvrdu prelaza Gonzala Garcia iz Istre u Hajduk. Svi već to znamo. Pisalo se posljednjih tjedan dana. Hajduk nema za papar, Hajduk nema 400.000 eura dat. To je smiješno. Plaće su u Hajduka astronomske. Tako da smiješno mi je to uopće komentirati. Ako se imalo za Gennara Gattusa, ima se i za Gonzala Garciju koji je 3 put jeftiniji trener. Što se tiče Gonzala Garcije i njegovih želja za pojačanje, naime u Italiji Gonzalo Garcia već pregovaraju o nekim igračima. Tu se već dalo naslutiti o Ivanu Santiniju, koji je po meni top pick ovo ljeto za Hajduk. Njegov klub se strmoglavio, ispao u 4. ligu, 3. HNL-u i jednostavno tu se puno stvari otvara što za Santinija, što za Hajduk, jer Hajduku treba takav napadač koji ide u dubinu, ima dobar skok s glavom. Što se tiče drugih igrači, po meni, koji isto želja Gonzala Garcije, Marko Dugančić, igrač kineskog Seula, ove sezone ima 3 gola, ne briljira nešto baš u kineskoj ligi, ali u rumunjskoj ligi prije par sezona je odradio savršen posao, bio odličan. 22 gola imao, stvarno, što se tiče, ako gledamo tu statistiku, tu sezonu, to je odličan podatak za takvog igrača. Naravno je igrao već u HNL-u, igrao već u Osijeku. Sad je pitanje da li je on otvoren za dolazak u Hajduk. Mediji navode da je on otvoren za razgovor, da pregovara Hajduk sa njim. Sad, ja ne vjerujem drugim medijima osim Dalmatijskom portalu i gospodinu Blažu Duplančiću, koji je izuzetno točan i najbliži je portal Hajduku. Pričalo se Edinu Džeku, međutim od toga nema ništa na kraju. Edin Džeko, pa ne znam šta bi rekao. Prije svega, da staje na stranu i Santinja, i Dugančića, i Petrusenka, koji isto Ukrajinac koji Garcia želi u Hajduku. Edin Džeko je bio prvi pik, iako ima godina, da bi mu ugovor na 1 sezonu, pa da vidimo što može biti. Ali nemamo uprava, mi još praktički ne znamo tko će biti u nadzornom odboru, ko će biti predsjednik, ostaje li Vitali, ko će biti u akademiji, ništa ne znamo. Ne znamo ni hoće li Raketić produžiti ugovor, jedino što znamo da Livaja ostaje. To je očekivano. I to je žalosno da Hajduk, je ogroman klub, velik, ima takvu nesposobnu politiku vođenja kluba i vođenja poslova. To je jednostavno žalosno i to treba mijenjati. Evo, mi ne znamo još uvijek službeno tko je nama trener. A Dalmatijski portal i svi drugi mediji već nagovješćuju tjednima Gonzalo Garcia je u Hajduku, već će raspravlja sa Vitalem, ovo, ono. Mi to još službeno nemamo. Nemamo objavu da je Gennaro Gattuso bivši. To je žalosno. Eto, ja se nadam kako će se ubrzati proces dolaska Gonzala Garcia u Hajduk. Naravno, pojačanjima isto da će što brže doći. Pripreme su uskoro. Bitno je ući u tu konferencijsku ligu. Znam da smo nositelji u prvom i drugom pretkolu, playoff isto moguće, ali step by step, što bi rekli. I čekamo službenu objavu Gonzala Garcije, a što se tiče njegovih želje pojačanja, Hajduk mora osigurati sve da mu ta pojačanje dovede. Mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada, bye bye.